Još od davnina Franjevci su ustrojili svoje dištrikte, jer su znali kako posebnosti u pojedinim krajevima Bosne takve su da ih jednostavno treba poštivati. Jedan od takvih dištrikta jest i Plehanski, pod kojeg potpada 8 župa s područja Usore, Doboja, Dervente, Bosanskog Broda i Odžaka. Središte ovoga dištrikta svakako je samostani župa Svetog Marka Evanđelista na Plehanu. Mi se nalazimo ovdje na Plehanu i Plehan je samo mjesto tamo gdje je crkva i gdje je samostan. Ovaj cijeli kraj Plehana u sastavu je, kako mi kažemo, Bosanske Posavine, a to je područje od Brčkoga do Dervente. To je područje od 120 km duž Save rijeke, a u dubini ovdje prema Bosni do nekih 25 km. U tome dijelu imamo 3 samostana. To je samostan u Dubravama, samostan u Tolisi i ovdje Franjevački samostan Plehan. Kada govorimo ovdje o ovome prostoru, odnosno o Franjevačkom samostanu Plehan, onda je potrebno znati da je prije pada Bosne pod Osmanlijsku upravu, 1463. je službena godina pada, da je ovdje ovaj kraj okupiran tek 1536. I onda se 1536. godine sva ona djelatnost koju su Franjevci ovdje imali u okviru svoje Franjevačke zajednice, ali i kao katolički svećenici, dobro se reducirala. Na ovome području od 1536. pa do druge polovice 19. stoljeća nije se smjelo ništa graditi ili praviti. Mi znamo, ovdje je postojala, dakle prije upada Osmanlija, postojala jedna mala crkva, odnosno i sjedište gdje su Franjevci živjeli. I oni su od Doboja pa sve do Save ovaj kraj držali pastoralno i živjeli su u pojedinim mjestima kako im je bilo zgodno živjeti. Tako da sad na ovome području imamo ovu treću lokaciju gdje žive Franjevci, to je upravo ovdje na Plehanu. U drugoj polovici 19. stoljeća se dobivaju dozvole i počne se ovdje graditi Franjevački samostan Plehan, to je bilo 1875. godine, kada je podignut samostan i sve ono što je vezano za samostan. A vezana je svakako i crkva. Crkva je ovdje sagrađena 1902. godine, a samostan i crkva su onda imali u sebi umjetničku galeriju, imali su dobar arhiv i knjižnicu, ali također i puno toga lijepoga što je vezano za samu aktivnost Franjevaca na ovome području. Sve je to što se izgradilo iz druge polovice 19. stoljeća do 1992. godine, sve je to nestalo u ratu. Još u izbjeglištvu, a to je već početo 1993. godine, odmah nakon dolaska s Franjevaca i puka preko Save, pogotovo u područje Slavonskog Broda, počelo se razmišljati što dalje i kako s Plehanom. Što učiniti, kako graditi, kako jednostavno se staviti u Božju prisutnost pa uzeti jedan dio te budućnosti živeći u sadašnjosti. Ja sam i došao za gvardijana Franjevačkog samostana Plehan 1994. U Slavonski Brod, gdje smo, ponovno mi Franjevci se skupili. Franto je spomenuo kako je tada kao gvardijan odobrio rad na 4 projekta, očekujući povratak u Bosansku Posavinu, a riječ je o projektima Plehan Novo rađanje, Kruh Svetog Ante, Dom za ratne invalide Bosanske Posavine, te Centar za rehabilitaciju i odgoj djece Zlatni Cekin. Ovdje se tek negdje 2000. godine, a Dayton je bio 1995. godine, počelo ozbiljno vraćati ovdje i ljudi su dolazili, čistili svoje kuće, neki su ostajali, ali prvi koji se vratili to je upravo Franjevci ovdje na Plehanu.
I mi smo ovdje na Plehanu za sada imali dvije faze. Prva faza je bila pomoći ljudima da se vrate na sva ognjišta, a imali su ovdje centar. Ovdje su svi boravili, odavde su uzimali materijal, humanitarnu pomoć i odlazili su svoje kuće popravljati i raditi. Dakle, Franjevci su ovdje zajedno sa ljudima koji su zainteresirani za povratak osnovali nekoliko udruga koji dan danas djeluju, ali su one bile u početku važne da Franjevci to koordiniraju tim radom, da bi se što više probudio i dala neka sloboda u srcu ljudima koji se žele vratiti, da nema straha, da se oni zaštite i hvala Bogu taj dio, odnosno taj proces prvoga povratka dobro je išao. Dobro je išao u ovom smislu što nije bilo nekih većih napada na povratnike i sve ono što je vezano za prve povratnike, to znamo iz ostalih dijelova Bosne i Hercegovine. Druga faza je bila da Franjevci ovdje na Plehanu pokažu kako je moguće živjeti od rada na svojoj zemlji. Župnik je progovorio i o samom projektu Plehan Novo rađanje. 2001. godine Franjevci dolazi ovdje. Ovdje je bila crkva, sva u ruševinama, a ispod ove sadašnje crkve je bio Franjevački samostan. Sve je to trebalo skloniti. 2001. godine kardinal Vinko Puljić je došao ovdje i blagoslovio temelje ove nove crkve na Plehanu. Dok se crkva gradila, ovdje po projektu i po ideji cijelog ovoga vjersko-kulturnog središta Plehan, profesora Zlatka Ugljena, sagrađena je i ovdje župni ured i prostorije koje su vezane za župni ured. Gradeći ovu crkvu, vrlo neobičnu, Franjevci su zajedno sa pukom i dobrim ljudima uspjeli do 2018. godine poprilično toga uraditi. Kasnije se u cijelom tom projektu koji je ovdje postavljen, počelo se izgradnja muzejskog galerijskog prostora gdje je i UNESCO sudjelovao, a u tome sudjelovanju došli smo do ovoga da ćemo ove godine uspjeti pokriti ovaj dio. A rekao sam, danas smo upravo usvojili da ćemo ispod ovoga muzejskog galerijskog prostora graditi novi Franjevački samostan na Plehanu. Gvardija nas je poveo u obilazak Plehanskog kompleksa, a prva na redu bila je svakako župna crkva Svetog Marka Evanđelista. 2001. godine Vinko kardinal Puljić je blagoslovio kamen temeljac ove crkve gdje sada stojimo. 2001. do 2018. godine ovdje smo učinili onoliko koliko se moglo. Uz ovu ljepotu ove crkve gdje sada želimo staviti kamen ovdje i oltar i sve ono što ide u svetište, ovdje smo postavili od Ljube Ivančića ovaj predivni križ, ali također i postaje križnog puta gospodina Grgića. Kada pogledamo ovdje i kad budemo brojili, ovdje ima 24 postaje križnog puta, uz ove postaje Isusove koje se mogu prepoznati, ovdje ima postaja moga naroda, ovoga Plehana i cijeloga ovoga kraja. Tako da je i priča ovdje ispričana kroz ovaj križni put, ispričana priča o našem samostanu, o stradanju, ali i o uskrsnuću cijelog ovoga kraja. Gradnjom crkve u potpunosti je izgrađena ova kapela Svetoga Ive Krstitelja koji je neobičan čovjek i svetac u svome životu kao što su i sami Plehančani. Odgovorni, hrabri, drže se zakona, drže se volje Božije. I Sveti Ivo Krstitelj je ona osoba koju su Plehančani u čast sagradili ovu kapelu i ovdje kada je mala zajednica slavimo i svete mise, odnosno sakramente naše crkve. Franjevci su se vratili ovdje na Plehan, ali kulturno blago koje je u ratu prenešeno preko rijeke Save na područje grada Slavonskog Broda još se nije vratilo. Pitanje je zašto? Zato što još nije završen muzejsko-galerijski prostor i pozivamo sve one koji nam žele pomoći da završimo ovaj muzejsko-galerijski prostor. U ovome i UNESCO sudjelovao pa odustao.
Nadamo se da ćemo to učiniti i na taj način ovdje obogatiti umjetničkim blagom koga imaju Franjevci, koga su kroz povijest namicali, ovdje postaviti i na taj način dati onu ljepotu koja se preko ove umjetnosti, ove ljepote, ove kulture može živjeti, odnosno možemo pokazati koliko smo kroz svoju vjeru doprinijeli i dobru svih ljudi ovoga kraja. Osim materijalnih zdanja Plehanskog kompleksa, ovaj kraj predstavlja i oazu za sve ljubitelje prirode. Ovo što vidite sa kvote 313, to je Plehan. I što vidite oko sebe, to se naziva Plehanskim krajem ili Plehanskim dištriktom. Naravno, nećete vidjeti sa ovoga dijela na horizontu je općina Odžak. Ovom prilikom bi pozvao sve ljubitelje prirode, sve one koji vole šetati, voziti bicikle, da dođu ovdje na Plehan, da upoznamo cijeli ovaj plehanski kraj i da se radujemo ovoj Božjoj ljepoti na Plehanu. Jedino što rekli bismo nedostaje ovomu kraju jest veći broj vjernika, kojih je prije ratnih događanja bilo nešto više od 8000. No plehanski Franjevci ne posustaju u svom pastoralnom radu, te ova iako mala župna zajednica ipak aktivno živi. Župa Svetoga Marka Evanđelista Plehan ovdje trenutno ima 73 vjernika u 42 obitelji. Od prošle godine smo imali jedno krštenje, ove godine imamo jednoga krizmanika. Svake nedjelje u 11 sati je ovdje sveta misa na Plehanu. Imamo svetu misu svake nedjelje zapovjednim blagdanom u Modranu u 9 sati, a onda idemo na 3 filijale. Svaka druga nedjelja na jednoj filijali ili na sljedećoj. Tako da imamo filijale Božince, Poljare i Šušnjare. Ovdje imamo posebnost što svake mlade nedjelje samo svetu misu imamo ovdje u centru i poslije svete mise imamo druženje, a to je u želji da se ovdje jedna stara tradicija još iz 18. stoljeća ovdje sačuva, a to je blagoslov presveti na mladu nedjelju, a i međusobno druženje. A to je mlada nedjelja je jako važna na Plehanu, jer tada su se ugovarala vjenčanja, tada se jedni drugima sviđali, kolo se igralo, pa evo kažem, na taj način i držimo mladu nedjelju na Plehanu. Kada govorimo o vjerskom životu, mi ovdje držimo se zakona Katoličke crkve za slavlje sakramenata, ali sve više je onih koji žele se ovdje doći vjenčati, koji bi krstili svoje dijete ovdje, a pripadaju drugim katoličkim zajednicama. Naravno, uz dogovor i ono što je pravno i ono što je zakonito. Kad su u pitanju sakramenti naše katoličke crkve, mi se toga pridržavamo, ali eto, radujemo se kad netko uistinu želi doći ovdje na Plehan, krstiti svoje dijete ili se vjenčati, ili jednostavno doći ovdje na Plehan, kao što sam rekao, imati duhovne vježbe i ovdje Gospodina susresti. Mi se ovdje nalazimo u Franjevačkom samostanu Plehan. Ovdje je bila prije rata gospodarska zgrada, koja je ostala u dobrom stanju, ona je obnovljena, gornji dio gdje je bio sjenik, tu su sada Franjevci, žive sobe njihove, a u donjem dijelu je sve ono što je potrebno za infrastrukturu od kuhinje, javnih prostorija, blagovaonice, župnoga ureda. Ovdje trenutno u samostanu imamo 5 Franjevaca, dakle ime ne računajući. Ovdje je fra Filip Zubak, umirovljeni profesor matematike i fizike koji je radio u Sarajevu, fra Kazimir Rehlicki koji ove godine slavi 60 godina misništva je ovdje i fra Ivan Ćurić, isto umirovljeni svećenik koji je ovdje u samostanu. Mladi, jedan naš fra Franjo Dalibor Stjepanović je vikar ovoga samostana, ove župe, ali je i voditelj zajednice Izvor ovdje na Plehanu. Svaki samostan treba doručak, ručak i večeru i ovdje je moja briga kao gvardijana to organizirati. Naravno, ekonom fra Franjo Dalibor Stjepanović se brine za unutarnji život našega samostana, ali i duša našega samostana kada je u pitanju ovdje doručak, ručak i večera je gospođa Olgica Cerović koja je rodom iz Sarajeva, stanuje blizu Grbavice, ali ne navija na želju. Ovdje, evo, upravo je jedna lijepa utakmica
koja se odigrava na Plehanu i kako je ovdje Olgici kad je došla na Plehanu? Evo, došla sam prije malo više od 7 mjeseci. Pa lijepo mi je da nije, ja mislim da bi pobjegla, ali ne znam. Možda bi pobjegla, ali Gladija zna gdje ja živim pa bi me i našao, tako da bi se opet morala vratiti nazad. Ali ne znam koliko su oni zadovoljni, ali ja bi svakoga pozvala da dođe ovdje. Ja sam došla tu sa bolovima, kaže Gladijan, ozdravit ćeš, dao mi je meda plehanskog, pa evo, vjerovali ili ne, u Sarajevu sam se duhovno izliječila jednim dijelom, a ovdje i tijelo i dušu. Tako da je to Gladijan kriv za to, pa i ovi ostali fratri koji su jako dobri. I osjećam tu njihovu ljubav i njihovu brigu i za mene, i gdje me i štite i čuvaju me, gdje to do sada nisam osjetila u Sarajevu. Pa ovdje je čist vazduh, lijepo, čisto, mirno, kao da sam u raju. Jedan raj. A u crkvi pogotovo onda svako jutro imamo misu, molitvu časoslova jutarnju, gdje zajedno sa njima sve to sprovodim. Tako da mi je stvarno jedna divota, kao da smo jedna obitelj. Na Plehanu možemo govoriti o još jednoj obitelji, a nju čine korisnici i djelatnici terapijske zajednice Izvor. Projekt terapijske zajednice Izvor provodi se ovdje na Plehanu od 2010. godine. Sukladno samoj naravi kruha Svetog Ante, slijedeći Franjinu ideju Svetog Franje, kruh Svetog Ante nastoji pomoći pojedincu u potrebi s ciljem da na taj način liječi društvo u kojem živimo. Zapravo u svemu prepoznajemo Božju ljubav i dobrotu i u nastojanju da uzvratimo na Božju ljubav, nastojimo pomoći svakom čovjeku u potrebi. Ovisnici su sami po sebi unutar društva često puta zbog nedovoljne informiranosti ili krive predstave same problematike često puta proglašavani kao propali slučajevi, da ne kažem drugačije, ili možda čak još žublje, kao kugom društva. I nažalost malo ljudi vjeruje u mogućnost oporavka i povratka u jedno normalno društveno okruženje sa jednom normalnom djelotvornošću unutar društva u kojem živimo. Terapijska zajednica Izvor u biti jest pokazatelj da je oporavak nakon ranjavanja ovisničkim životom, nakon bolesti ovisnosti, da je oporavak za jedno funkcionalno, djelotvorno življenje u stvari moguć. I dobrotom naših dobročinitelja kruh Svetog Ante je uspio složiti jedan i pokrenuti projekat koji bi uistinu bio pomoć jednoj takvoj rubnoj skupini u našem društvu. Zahvaljujući dobročiniteljima uspio i općini Derventa na molbu kruha Svetog Ante od općine je dobivena ova stara škola koja je renovirana za potrebe projekta terapijske zajednice i ovdje sukladno programu Projekt Čovjek koji je iz Amerike donešen prvotno u Italiju, a onda se iz Italije kao djelotvoran proširio po europskom tlu. Po tom programu smo oformili i složili jedan program rada terapijske zajednice Izvor, gdje nastojimo ovisnike potaknuti da se vrate svojim osobnim problemima koji ih vode u ovisnost, da kroz život u programu terapijske zajednice da se nauče nositi sa svojim problemima bez bježanja ponovno u okove ovisnosti. 24 sata sa štićenicima su terapijski operateri koji iza sebe već imaju ovisnički život, koji su u biti liječeni ovisnici, koji su kroz programe terapijskih zajednica uspjeli da se oslobode okova ovisnosti, koji služe kao motiv štićenicima s jedne strane, a s druge strane najbolje poznaju mentalitet s kojim se štićenici ovdje moraju nositi i oni u biti nadziru provođenje programa koje štićenici provode i koje ih vraća u normalni život, uglavnom kroz njihovu interakciju, kroz njihove međusobne odnose. Jedni drugi upozoravaju na propuste, jedni drugi upozoravaju na obaveze, jedni drugi upozoravaju na odgovornosti.
U biti problem je što ovisnički mentalitet, odnosno ovisnički način života, najčešće u ljudima poljulja upravo tu moralnu osnovicu gdje čovjek gubi osjećaj za odgovornost za svijet oko sebe. Voditelj Stjepanović spomenuo je kako se kroz program korisnicima želi skrenuti pozornost na kompletno njihovo biće sa svim segmentima, duhovnim, tjelesnim i psihičkim, te se tako redovito provodi i pojedinačna i grupna psihoterapija. Osim psihoterapije, kroz program se provodi i okupaciona radna terapija koja uglavnom ima za cilj pobuditi u liječenim ovisnicima potrebu i odgovornost da su oni odgovorni za svoj život, da trebaju ostvariti nešto u životu od čega bi mogli živjeti. Na taj način se u njima pobuđuje i onaj njihov kreativni dio gdje imaju priliku da svoje inovativne ideje provode u djelo, s jedne strane, a s druge strane da se nauče jednom redovnom svakodnevnom životnom ritmu. Počevši od jutarnjeg ustajanja, jutarnje higijene, redovnih objeda, redovnih društvenih obaveza unutar obitelji, unutar društva i sve ono što spada u taj dio ljudskog življenja. Na kraju je fra Franjo Dalibor dodao kako su u terapijsku zajednicu dobrodošli svi, bez obzira na njihovu vjersku, nacionalnu ili drugu opredijeljenost. Kapacitet je do 23 osobe, dok je trenutno 7 štićenika, a od prije 3 godine program je otvoren i za žene. Privodeći naš dan na Plehanu kraju, sa župnikom i vikarom, uputili smo se i do Plehanskog groblja. Nalazimo se na groblju Plehan, ili kako u ovome dijelu groblja kažemo, na Fratarskom groblju. Ovdje su Franjevci pokopani sa područja Plehanskog distrikta. Običaj je ovdje u Plehanskom distriktu da Franjevci koji su rodom sa općina Odžak, Bosanski Brod, Derventa, Doboj i Usora, gdje god budu da dolaze ovdje i da se ovdje sahranjuju. A posebnost ovoga mjesta je upravo među nama Franjevcima u jednoj odgojnoj, u jednoj priči koju imamo. Danas jedan stariji fratar kaže da bi rado volio biti gvardijanom ovdje na ovom groblju na Plehanu. Odnosno i kroz te male šale, a ona se sastoji i u ovom, nitko ne zna tko će do koga biti zajedno. Zato što se po redu ukopavaju, a jedno grobno mjesto, odnosno jednu cjelinu, čine dva Franjevca. Kao što se sada ovdje može vidjeti, fra Juro Vuletić i fra Anto Tolić umrli su 1973. godine. Fra Juro je rođen 1892. a fra Anto 1910. I evo, zajedno su ovdje u ovoj jednoj cijelini njih dvojica. Tako da ne znamo tko će do koga biti. Na kraju nas je župni vikar, pokazujući plehanski krajolik, ispratio do filijale Modran, gdje se nalazi novoizgrađena crkva Svetog Nikole Tavelića, koju su mještani sami svojim sredstvima gradili. Nju nam je rado otključao i pokazao umirovljeni župljanin Ilija Čalić, koji nas je zajedno s fra Franjom Daliborom i pozdravio na odlasku. Ovaj kraj je imao to jedno smrtno događanje, ali sigurno vjerujemo i uz našu pomoć i izvršavanje volje Božije, nas kao Franjevaca u ovome kraju, i uz pomoć dobrih ljudi da ćemo koordinirano uz Božju volju ovaj kraj učiniti sretnim i lijepim za generaciju koja iza nas dolazi. Ali ujedno bi pozvao, dobre ljude, dođite ovdje na Plehan, vrijeme je voženja bicikla i šetnje jednom predivnom fratarskom stazom od Plehana do Podvučijaka, a to je nekih 70 km.